Recimo, na primjer, imate armaturu, čelične šipke, vijke ili čavle koji su probili cijev i trebate ih ukloniti brušenjem. Možete koristiti pikot alat za brušenje. Kao što možete vidjeti, na prednjem dijelu ima glavu izrađenu od silici karbida, a silici karbid je isti materijal koji se koristi za izradu brusnih kotača, diskova za rezanje kamena, pa čak i brusnog papira. Dakle, reći da je tvrd kao čavao ne bi bilo točno, jer je očito tvrđi od čavala. Na alat su pričvršćene ove centralizirajuće četke koje dolaze u paketu kada ga kupite, a centralizirajuće četke služe tome da alat ostane stabilan dok brusi kroz prepreku. Povezuje se s fleksibilnim vratilom pomoću vijaka za učvršćivanje i kao što ovdje možete vidjeti, prilično je debelo. Ovo je osovina od 12 mm, tako da vam treba veća, deblja osovina za pokretanje ovog alata jer je prilično robustan. Ako ga ne vidite na našoj web stranici, to znači da je dostupan samo preko lokalnog zastupnika. Inače, ako ga vidite, uzmite ga već danas i riješite taj problem. Hvala što ste gledali. Ćao, čao.